zadnje pitanje. Inače, svako jutro poslije sabah namaza iz ikra učim Kur'an. Nekada više stranica, nekada manje. Pitanje da li je problem što se uči Kur'an u periodu kada izlazi sunce, pošto je to vrijeme kada je zabranjeno klanjati na filu. Vrijeme izlaska sunca je vrijeme kada je zabranjeno klanjati opću na filu, a to se ne odnosi niti na zikrullah, niti se odnosi na dovu, niti se odnosi na učenje Kur'ana. Znači nema nikakve smetnje da insan uči Kur'an, dovi ili zikr čini Allahu te u periodu kada sunce izlazi, to je period kada je zabranjeno klanjati opću na filu i pod pitanje osoba koja kreni učiti Kur'an, pa prouči je uzbilah ibn šejtan odžim bismillahirrahmanirrahim i otvori kad ugleda suru Teuba, a već je proučio bismilu. Mi znamo da sura bismillah jedino u kuranu nema na početku suri et teuba da li je insan griješan nije inšala griješan zato što to nije svjesno proučio proučio jednostavno kao vid naviki a uzbilan rešeta jim bismila otvorio je kuran pogledao je da je to sura teuba počeo će učiti počet će znači učiti i nadamo se inšala, da nije griješan zato što to nije uradio namjerno